Ты сам видел Стишин? На край, но... Dobro jutro, dobar dan svima. Nadam se da ste... Jutro. Dobro jutro. Jutro. Čim odgovarate, znači da mi radi mikrofon, to je dobro. Evo, pomalo se skupljamo. Drago mi je da vas vidim u ovom broju. Evo, praktički 146, 147 studenata, sudionika se spojilo. Evo, malo ćemo još pričekat koju minutu. Za one koji se pokušavaju sada spojiti preko ove platforme, a i pokušavaju se spojiti preko YouTube kanala našeg fakulteta. Pa evo, dozvolite onda minutu, dvije da pričekamo, pa ću onda privremeno ugasiti i mikrofon i kameru. Evo, za dvije minute onda krećemo. Hvala lijepa. Evo, dobar dan još jednom svima. Malo smo pričekali da još oni koji kasne u ovu našu virtualnu sobu, virtualnu dvoranu da se spoje. Evo, sve vas lijepo pozdravljam na početku nove akademske godine, odnosno vama prve akademske godine, dakle 2021-2022 godina. Dobrodošli na Fakultet prometnih znanosti Sveučilišta u Zagrebu. Evo, danas ćemo vam dati neke osnovne informacije o fakultetu, o studijskim programima, o načinu studiranja i sve ono što vam je doista i potrebno na početku vašeg studija. Pa ću ja odmah na početku podijeliti s vama prezentaciju. Nadam se da se dobro čujemo i vidimo. Da. I evo, početni slajd današnje prezentacije. Ono što ću ja biti, to ću biti vaš moderator. Dakle, ja sam Ivan Grgurević, prodekan za nastavu i studente Fakulteta prometnih znanosti. Naš današnji program se sastoji, evo, od par izlagača. Prvo ću riječ dati našem dekanu, i to profesoru doktoru znanosti Tomislavu Josipu Mlinariću. Nakon toga uslijedit će osnovne informacije o nastavi, o studijima i pravilima studiranja, što ću ih ja izložiti. Nakon toga naš kolega, docent doktor znanosti Pero Škorput, koji je voditelj Ureda za nastavu i studente, inače voditelj dijela koji je vezan za e-učenje na sustavu Merlin, će izložiti tematiku sustava za e-učenje Merlin i
ISU Studomata, dakle informacijskog sustava visokog učilišta koji će vam doista biti potreban, dakle od prijave ispita do korištenja navedene aplikacije, dakle za kompletno praćenje vašeg studija. Nakon toga dolazi na red kvaliteta na našem fakultetu, tu je naš docent doktor znanosti Tomislav Fratrović, on je predsjednik povjerenstva za upravljanje kvalitetom i on će vas upoznati dakle sa svim onim vašim pravima, naravno i obavezama na fakultetu. Također, nakon kolege iz kvalitete slijedi kolegica Lidija Babić, koja je zamjenica predsjednika studentskog zbora našeg fakulteta i ona će predstaviti studentski zbor. I sve one aktivnosti koje studentski zbor obavlja, mislim da će vam i taj dio posebno biti interesantan. Jer naravno da studiranje nije samo učenje, nego je zapravo i zabava i neke dodatne edukacije, hobi i slično. Nakon toga slijedi nam kolegica doktorica znanosti Martina Mavrin Jeličić, koja je nositeljica predmeta tjelesna kultura, koja će vas uputiti zapravo u izvođenje nastave tjelesna kultura, ali ne samo nastave, nego zapravo i svih sportskih aktivnosti koje možete koristiti na fakultetu za potrebe rekreacije. Također, onda nam slijedi predstavljanje Ureda za studente s invaliditetom, odnosno Ureda za studente. Tu će biti gospođa Valentina Novak-Žižić, koja je voditeljica Ureda za studente s invaliditetom. I zadnje izlaganje će biti zapravo video snimka, to je predstavljanje organizacije i usluga Srca, a Srce je sveučilišni računski centar sveučilišta u Zagrebu. Evo, to je naš program uvodnog sata. Evo, nadam se da ćemo u sat i pol vremena, odnosno jedan blok sat, kako mi kažemo ovdje na fakultetu, dakle, dati vam one osnovne smjernice o fakultetu. Toliko za uvod, a sada dajem riječ našem dekanu, profesoru, doktoru znanosti Tomislavu Josipu Mlinariću, da uputi pozdravnu riječ. Izvolite. Dragi studentice, dragi studenti, dobar vam dan. Evo, dozvolite mi da kao dekan Fakulteta prometnih znanosti Sveučilišta u Zagrebu vam prije svega zaželim srdačnu dobrodošlicu i to kako od strane naših djelatnika fakulteta i onih u nastavnom i onih u ostalim djelatnostima, tako i u ime Sveučilišta u Zagrebu. Ja ću kratko, evo, u par uvodnih riječi samo malo o fakultetu i njegovoj ulozi na sveučilištu i o samom sveučilištu, a onda će dakle ostali kolegice i kolege vam puno detaljnije reći ono što vas zapravo i najviše zanima vezano za vaš studij. Na početku mogu vam odmah reći, mislim da ste odabrali jednu jako lijepu znanstvenu i stručnu disciplinu. Odabrali ste pravi fakultet, vidjet ćete iz ovoga što ću vam izložiti zapravo zašto to mislim i zašto to tvrdim, a vjerujem evo da ćemo vam i kroz ovo vrijeme koje ćete provesti zajedno sa nama to i dokazati. Inače, Zagrebačko sveučilište je jedno od najstarijih sveučilišta u ovom dijelu Europe, preko 350 godina je staro, a mi kao sastavnica tog sveučilišta, inače 34 su sastavnice, dakle, mi kao fakultet smo među najmlađima, nama je 37 godina, tako da smo, reklo bi se, relativno mladi, ali to ne znači da nemamo dovoljno znanja i iskustva da vam doista pružimo sve ono što vam jedan fakultet kao studentima i budućim stručnjacima u ovom području i treba pružiti. Studenata je na sveučilištu oko 70.000, akademskog osoblja 8.000, dakle mi smo ne samo u Hrvatskoj nego kao sveučilište, nego i u ovom dijelu Europe među najvećima i najpoznatijima, tako da evo i ne radi se samo i o fakultetu kojeg ste odabrali, nego zapravo ovo jednoj sveučilišnoj zajednici koja je doista u Hrvatskoj i u hrvatskom društvu ima određenu težinu. Što se tiče našeg fakulteta, dakle 84. smo osnovani, odnosno počeli postati kao fakultet, prije toga je bila visoka škola, međutim od 84. smo dobili ovaj status fakulteta i studij na ovom fakultetu se od 2005. provodi po bolonjskom, dakle, sustavu, što znači da imamo preddiplomski studij 3 godine, diplomski studij 2 godine i onda ako ćete pokazati interes, a to će nam biti itekako drago da nastavite dalje usavršavanje još 3 godine doktorskog studija. Nas je ukupno 232 i ono što moram istaknuti evo tu u početku, vidite na slajdu, 37 mladih ljudi, dakle, radi na fakultetu isključivo financiranih iz sredstava projekata koje fakultet radi, odnosno na teret fakulteta. Dakle, već vas tijekom studija uključujemo u projekte, već vas tijekom studija uključujemo u direktnu komunikaciju sa tvrtkama s kojima surađujemo i zapravo već vas tijekom studija pozicioniramo na tržištu rada kako bi kad završite vaš studij mogli doista veoma lako se odlučiti gdje ćete nastaviti svoje dalje
i stručno i specijalističko usavršavanje i zapravo gdje ćete se osigurati na tržištu radinu više nego pristojnu egzistenciju. Što se tiče nastavnog osoblja, dakle nas je 122, tu su dakle i profesori, i asistenti i predavači. I osim toga još imamo 110 ljudi koji su nam u nenastavnom osoblju, dakle referada, računovodstva i tako dalje, sve ove službe s kojima ćete također imati kontakt i koji se također zajedno sa nama, dakle, brinu za vas. Studenata ukupno imamo oko 1800, dakle na svim godinama studija. Sekundu. Mi smo inače još uvijek raspršeni po gradu Zagrebu, na 5 lokacija zapravo izvodimo ovu našu nastavu i to nam donekle stvara određene logističke probleme, međutim evo u zadnjih par godina smo to stvarno, mogu reći, pristojno riješili, tako da vi kao studenti to nećete osjetiti, ali evo ovdje su vam lokacije, znači u Vukličevu gdje je zapravo uprava fakulteta i jedan dio nastave, imamo jedan važan labos u Kuštanovoj, tamo isto djelomično jedan dio nastave održavamo, aerodrom Lučko gdje zapravo se školuju naši studenti na aeronautici i najveći dio nastave i najveći dio nastavnog procesa se zapravo odvija na kampusu Borongaj i tamo ćete biti najčešći gosti. Što se tiče kampusa Borongaj i upravo problema koji sam spomenuo, naša je zapravo ideja da za koju godinu potpuno pređemo na Borongaj i da zapravo tamo budemo potpuno smješteni uz jasno Lučko gdje ćemo morati ostati što se tiče školovanja pilota, ali zapravo ideja da smo na jednoj lokaciji čime bi si i vama i nama zapravo jako pojednostavnili taj život. Sa sveučilištem smo upravo i dogovorili zbog toga na kampusu Boronga i cijeli niz ulaganja u infrastrukturu koja nam je potrebna, a ono što će vam vjerojatno biti zanimljivo što ćete tijekom studija itekako primijetiti, mi tamo zapravo dolazimo i kanimo sve više dolaziti sa tvrtkama s kojima surađujemo. Fakultet surađuje direktno sa 21 tvrtkom koje su članice njegovog gospodarskog savjeta, imamo zajedničke labose, zajednički utvrđujemo teme za vaše završne diplomske radove i doktorske radove i dakle ta jedna direktna i kvalitetna komunikacija, znači između gospodarstva, fakulteta i vas na kraju krajeva, kažem, otvorit će vam u ovom trenutku tolike mogućnosti koje si zapravo ne možete ni zamisliti. U svakom slučaju, evo prije no što dam riječ drugim kolegama, odabrali ste doista pravi fakultet. Mi smo u zadnjih par godina stvarno na sveučilištu stekli jedan respektabilan status, ali ono što je najbitnije, mi na tome i dalje, dakle, vrijedno i sustavno radimo i evo nadamo se da ćete s vremenom i vi ovo shvatiti i ovo što sam rekao, da ćemo potvrditi ovo što je činjenica, dakle da je stvarno ovo područje, ova struka, ovaj fakultet vaš pravi izbor. Evo, hvala vam lijepo. Evo sad i da vidite dekana. Pa... Evo lijepi pozdrav svima. Dobro, evo mi nastavljamo onda dalje. Obično oni koji izlažu mogu skinuti maske, tako da i ovom prilikom će biti tako. Evo, po našem programu uvodnog sata slijede vam informacije vezane o nastavi, studijima i pravilima studiranja, pa ću ja onda sada i podijeliti ponovno prezentaciju s vama, odnosno nastavak naše zajedničke prezentacije. Dok tražim prezentaciju, odnosno dok otvaram prezentaciju, naravno na kraju će uslijediti pitanja, dakle moći ćete nas pitati po bilo kojoj točci, odnosno po bilo kojem izlagaču i mi ćemo vam naravno ponuditi odgovore. Pa evo, slijedi onda informacije vezane za nastavu. Evo, ja bih na početku istaknuo, dakle da imamo naravno na fakultetu tri razine studiranja ili tri ciklusa, dakle preddiplomski, diplomski i poslijediplomske studije. Preddiplomski studij, dakle ovo što ste vi sada upisali, ima znači 7 smjerova koje birate na trećoj godini preddiplomskog studija, to je studij promet, dakle sa smjerovima cestovni promet, gradski promet, informacijsko-komunikacijski promet, poštanski promet, vodni promet, zračni i željeznički promet. Drugi studij, gdje je vas 73 upisalo, to je studij inteligentnih transportnih sustava i logistika, gdje su smjerovi upravo tako i podijeljeni, inteligentni transportni sustavi i logistika je drugi smjer. Također studij aeronautike, gdje imamo evo 40 studenata sa modulima pilot i usmjerenjem vojni pilot, odnosno civilni pilot i modul kontrola leta. Kao što znate, preddiplomski studij traje 6 semestara i ukupno možete skupiti
odnosno morate skupiti minimalno 180 ECTS bodova. Kad kažem 180 ECTS bodova, znači da to je minimalno, možete i više, dakle nekim dodatnim predmetima, bilo da se radi o dodatnim izbornim predmetima ili se radi o nekakvoj vrsti mobilnosti koja može biti horizontalna mobilnost, to je mobilnost unutar Hrvatske, dakle na našem sveučilištu u Zagrebu, na nekom drugom fakultetu ili na nekom drugom sveučilištu u Republici Hrvatskoj. A možete naravno i međunarodnu razmjenu, ali o tome ćemo nešto kasnije. Što se tiče diplomskog studija, dakle to je neka projekcija budućnosti, 4 semestara i ukupno se može skupiti minimalno 120 ECTS bodova. O ECTS bodovima, evo nešto ću kasnije reći. Isto tako, poslije diplomski studij imamo dakle doktorski studij i specijalističke studije, doktorski studij promet i specijalistički studij koji ima smjerove intermodalni transport, gradski promet i transportna logistika. Sad kad ste došli na fakultet, susretat ćete se sa nizom novih naziva, pojmova i tako dalje, kao što su recimo kolokvi, katedra, odsjek, zavod. Dakle, to je nešto što ćete sigurno čuti od studenata, od vaših kolega, od nastavnika, od nenastavnog osoblja i tako dalje. Dakle, ono što, evo, prvi pojam kolokvi, dakle, radi se o parcijalnom polaganju ispita, dakle, di vi zapravo preko kolokvija koje može biti dva ili tri kolokvija tijekom godine, polažete ono cjelokupno gradivo. Također, evo, naša organizacijska struktura, možete vidjeti na ovoj prezentaciji, dakle, od čega se sastoji. Dakle, prvo imamo dakle znanstveno-nastavne ustrojstvene jedinice, dakle, odsjeci koji su dakle, zapravo u sklopu prometa, inteligentnih transportnih sustava i logistike i aeronautike. I imamo, naravno, katedre, dakle, 32 katedre. I naravno imamo pripadajuće laboratorije kojih već danas imamo 21 laboratorij. Prije nego što krenem na laboratorije i da vas malo uvedem u sve one sadržaje i gradive koja mi obrađujemo i ona istraživanja koja provodimo unutar laboratorija, naravno red je da vam prvo kažem one najvažnije obavijesti prije dolaska na sam fakultet. Kao što znate, nastava službeno kreće 4.10. u ponedjeljak prema rasporedu koji je objavljen na mrežnim stranicama fakulteta. Vjerujem da ste već svi vidjeli raspored, složili ste si otprilike vaše tjedne aktivnosti. Ono što je nama bitno i što će nakon ovog sastanka vam biti i objavljeno putem sustava Merlin, to je, a naravno bitno je i za vas, kako bi zapravo svi skupa sačuvali zdravlje i da se ne zarazimo dakle COVID-19 bolešću i svim onim njegovim inačicama, je da potpišete, odnosno poklikate jednu izjavu, a to je izjava o pridržavanju važećih epidemioloških mjera i obvezi mjerenja tjelesne temperature. To je nešto što je uputa Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo i resornog ministarstva, a naše resorno ministarstvo, kada govorimo o visokom obrazovanju, je Ministarstvo znanosti i obrazovanja. Tako da evo, to je nešto što vas moramo zamoliti, a to je i vaša na neki način dužnost, da zapravo onda nam date tu izjavu. Tako isto i drugi fakulteti kao i mi, neki potpisuju, a neki imaju ovako putem sustava Merlin opciju da se kliknu izjave. Naravno, da bi se opće spojili na sustav Merlin, o tome će nešto više govoriti kolega Pero Škorput, dakle bitno je naravno da imate AI identitet, koji ste zapravo, čije podatke ste dobili prilikom upisa na svoj studij. S time da moram napomenuti da tu izjavu je potrebno popuniti samo jednom, dakle tijekom akademske godine, dakle sad to poklikate i to vam vrijedi cijelu akademsku godinu i to naravno prije prvog dolaska na kontaktnu nastavu koja je evo već u ponedjeljak ili ako ste neka druga grupa, onda je to utorak, srijeda i tako dalje. E sad, koje su to epidemiološke mjere? Vjerujem da vam je već dosta svih tih mjera, jer redovito to vidite i kroz medije i kroz digitalne medije. Dakle, prvo fizička distanca, dakle, evo, lijepo vas molimo, kada dođete u prostorije fakulteta, evo, pridržavajte se te distance, koja bi u pravilu trebala biti metar, metar i pol, vidit ćete kako smo zamislili u našoj dvorani što se tiče sjedenja, da imate tamo neke naljepnice na stolovima, što simboliziraju zapravo mjesto gdje možete sjesti na tu stolicu pored tog stola. Nošenje maski je obavezno, evo to moramo odmah naglasiti, dakle obavezno nosite maske, ako nastavnik primijeti da nemate masku, upozorit će vas, reći će stavite i tako dalje, bez obzira da li imate COVID putovnicu ili bilo kakvu drugu potvrdu. Isto tako, evo, apeliramo naravno i na temeljito pranje ruku, dakle, i da se zadrži ta fizička distanca bez rukovanja i slično.
Nadalje, evo spomenuo sam, dakle, potrebno je korištenje AI identifikatora, odnosno oznake. Evo, moram napomenuti, a to će vam naravno ići i obavijest putem sustava Merlin i mrežnih stranica fakulteta, korištenje domenskog računa fakulteta, što znači da zapravo morate otvoriti mail sa podacima od strane fakulteta. To ima više razloga, evo fakulteti prelaze na taj način, zato što mi kada šaljete sa nekih drugih, recimo Gmail, Yahoo i slično, mi ne znamo doista da li ste to vi ili neko otvorio račun, odnosno mailbox na vaše podatke. Tako da evo, molim vas da iskoristite ovaj prvi tjedan i zapravo pređete na ovu našu domenu fakulteta koja je zapravo fpz.unizg.hr. Ono što sam spomenuo, u dvoranama fakulteta na stolovima se nalaze naljepnice i upravo sjedate na pripadajuću stolicu kako bi se zapravo ostvario razmak između vas. Dakle, lijepo vas molimo da se toga i držite, s tim da u svakoj dvorani je zalijepljeno više naljepnica nego što je popisom studenata određeno. Tako da neće biti nikakvih problema i bit će veći razmak nego što je, bi to trebalo. Također, svaka naljepnica, dakle i u kampusu Boroga i u Vukelićevoj, je označena, dakle numerirana, i nakon što uđete u predavonu, u dvoranu i krenete s nastavom, zapisat ćete se na popis studenata, dakle jedan papir koji će ići po dvorani i navest ćete zapravo u odgovarajući stupac koji ste broj stolice. To znači ako slučajno dođe do potrebe za samoizolacijom, da onda možemo znati ko je sjedio pored vas. To je malo više administracije, ali evo u ovim, ja bih rekao, teškim vremenima zapravo moramo se i toga držati. I naravno ovo što sam istaknuo, dakle probajte se ne zadržavati, ne grupirati, ako to već imate potrebu, kao što i svi imamo, probajte to onda ispred fakulteta, dakle u dvorištu. Evo, toliko o tim nekim obavezama koje moramo, s obzirom na bolest, odnosno virus COVID-19. A sada evo i druge informacije. Sljedeća informacija je vezana za studentski restoran, popularnu menzu. Evo, dekan je govorio o sveučilišnom kampusu Borongaj. I tamo imate naravno restoran koji evo od ponedjeljka kreće sa onim svojim uobičajenim radnim vremenom, a to je od 7.30 do 16 sati, dakle od ponedjeljka do četvrtka, i petkom od 7.30 do 14.30 sati. Oni imaju i svoju web stranicu studentskog centra, tako da evo možete pratiti takve obavijesti. E sad idemo malo na ono što sam spomenuo, to su laboratoriji. Evo, mi ih trenutno na fakultetu imamo čak 21. Planiramo i neke nove laboratorije i centre izvrsnosti, dakle uz naravno međunarodnu suradnju sa drugim fakultetima, dakle iz područja, odnosno znanstvenog polja, tehnologije, prometa i transporta. Naravno, želja je da se što više uključite, da sudjelujete, naravno prvenstveno u laboratorijskim vježbama, auditornim vježbama koje se izvode u laboratorijima, ali evo ja ću ukratko proći kroz par slajdova da vidite zapravo s čime se mi bavimo. Dakle, ako nemate možda potpunu informaciju od ranije, ako možda niste pogledali naše videe koji su se inače našli na društvenim mrežama fakulteta i mrežnim stranicama i na smotri sveučilišta, evo prilika je da se susretnete i sa tim nekim pojmovima, odnosno da vidite s čime se bavi pojedini laboratorij, odnosno zavod. Pa samo ukratko, dakle, od analize i predviđanja tokova cestovnog i gradskog prometa, dakle tu koristimo najkvalitetnije, dakle naravno napredne i suvremene programske alate kao što su to Vizim i Visum, PTV i slični, dakle iz cestovnog dijela. Iz simulacija željezničkih sustava i analize sigurnosti željezničkog prometa možemo se pohvaliti da imamo evo digitalno upravljivu maketu željezničkog sustava. Biće nam drago da to dođete i pogledati i jednog dana izaberete neki od ovih smjerova, pa evo, u stvari zašto to ne bi bio i željeznički promet. Jer, kažem, na drugoj godini birate pri upisu treće svoj smjer studiranja. To se odnosi naravno na studij promet i na studij inteligentni transportni sustavi i logistika. Naravno, tu koristimo isto alate kao što su OpenTrack i drugi alati iz željezničkog prometa. Također, analiza sigurnosti i optimiranje informacijsko-komunikacijskih sustava, mreža i usluga, to su Celebrite sustavi, za forenziku mreža, za forenziku terminalnih uređaja, dakle mobitela, i druge terminalne opreme. Isto tako, evo, tehnologije inteligentnih transportnih sustava, dakle, dočekat će vas zapravo različiti roboti, VR naočale, različiti kompleti za programiranje, tu se prvenstveno misli na Arduino i slično.
Također, ovaj aeronautički dio je pokriven simulatorima letenja i kontrole zračnog prometa, pa evo možete vidjeti na ovom slajdu simulator za radarsku kontrolu zračnog prometa, odnosno podzvučni aerotunel i simulator letenja za rad višečlane posade na zrakoplovu. Isto tako zgodno, evo, prometno-tehnička vještačenja, dakle, dok nije bilo ovog COVID-19, onda smo dva puta godišnje imali jednu radionicu koja ima naziv PC Crash i doista smo napravili zapravo jedan incidentni slučaj, odnosno sudar vozila i to u različitim uvjetima, dakle vozilo na vozilo, bočni sudar na pješaka, naravno imamo jednu lutku tu na fakultetu koja se zove Crash. I evo, zadnja vezano za laboratorije, imamo i laboratorij koji je vezan za ispitivanje prometne signalizacije, dakle horizontalne i vertikalne prometne signalizacije i naravno vozila koja nam služe upravo za ispitivanje retrorefleksije oznaka na kolniku. Svi ti laboratoriji i naši zavodi i smjerovi surađuju sa nizom tvrtki iz gospodarstva. Dakle, ovdje možete vidjeti samo neke koje su bile u prvom sazivu Gospodarskog savjeta fakulteta. Evo, odnedavno imamo i drugi saziv, ušle su i neke druge tvrtke, ali to je samo 20-ak tvrtki, naravno puno više njih sudjeluje i u radu fakulteta, bilo da se radi o vanjskim suradnicima, bilo da se radi o odlasku na stručnu praksu i druge aktivnosti koje fakultet provodi, dakle osim nastave, naravno tu su i projekti, bilo stručni, znanstveni, razvojni i tako dalje. No, vratimo se malo na naš nastavni dio, a to je akademski kalendar, evo kao što sam i rekao, dakle 1. listopada danas krećemo s akademskom godinom i ona vam traje do 30.9.2022. što znači da zapravo do tada morate regulirati svoj upis. Dakle, imate godinu dana slušanja nastave, polaganja ispita i to je nekakav krajnji datum da regulirate svoj budući status. Naravno, akademska godina se sastoji od dva semestra, to je zimski i ljetni, a upise imamo jednom godišnje. Dakle, nemamo semestralne upise, često dobivam upite da li bi išli u tom smjeru, dakle, za sada ne, možda kroz neki budući studijski program i ta opcija bude aktivna. Također imamo 8 ispitnih rokova i tu bi naglasio još i plus kolokvij, spomenuo sam dva, neki predmeti imaju i 3 kolokvija u semestru, što je sasvim dovoljan broj ispitnih rokova da stignete položiti sve ove propisane ispite studijskim planom i programom. Na slajdu, evo sa desne strane, možete vidjeti akademski kalendar koji vam se nalazi i na mrežnoj stranici fakulteta. Ono na što se sad na vas ne odnosi, to je prvi sljedeći ispitni rok, to je izvanredni ispitni rok koji će biti 6.11. 6. studenog, dakle vi tek slušate predmete, tako da hvatate kolokvije otprilike u tome tjednu, odnosno u tjednu iza. Također moram naglasiti da ulazimo pomalo u tjedan obilježavanja dana fakulteta. Evo, dekan je spomenuo, dakle, 37. godišnjica, dakle, koja je službeno 10. listopada, ali proslavit ćemo je 8. listopada, što znači da toga dana redoviti studenti nemaju nastavu. Evo, čim krenete u prvom tjednu, u petak nemate nastavu. Sljedeće što bih htio naglasiti je ponavljanje i priprema gradiva za studij. Evo, nadam se da ste iskoristili priliku. Mi smo u zadnja dva tjedna imali pripremu upravo za vas, za studente prve godine, preddiplomskog studija. Dakle, matematika 20 nastavnih sati koja se održavala od 20. do 24. rujna i fizika 15 nastavnih sati koja je trajala od ponedjeljka evo do ove srijede. Nadam se da ste iskoristili tu mogućnost da ponovite gradivo koje ste učili u srednjoj školi i zapravo da unaprijedite gradivo, odnosno da se bolje pripremite za predmete koji vas očekuju evo već sada u prvom semestru, a to je upravo matematika 1 i fizika. Naravno, oni koji to nisu iskoristili, mi imamo brojčani podatak koliko vas je bilo, nisu ništa previše izgubili, u smislu toga imamo to sve snimljeno i možete to koristiti, dakle vrtiti snimke koje vam se nalaze na sustavu Merlin i one će biti dostupne cijelu akademsku godinu. Također, evo, mentore kroz studij imamo, znači to su naše kolege, nastavnici sa određenih studijskih godina i određenih studijskih smjerova koji zapravo se brinu za vas, odnosno sva pitanja možete njima postaviti i evo već u prvom tjednu će biti njihovi kontakti postavljeni na sustav Merlin, dakle kojima se možete u bilo kojem trenutku obratiti, postaviti određena pitanja, nešto što vas muči, dakle oni će vas naravno savjetovati, pomoći u studiju, možda uvode biru danas sutra smjera studiranja, i tako dalje, možda odabiru izbornih kolegija i slično.
Također, pomoći će vam demonstratori, dakle i vi ćete se moći uključiti, dakle ko hoće i ko ima predispozicije za to, da zapravo bude demonstrator iz matematike, fizike, danas sutra mehanike i slično. Dakle, demonstrator je onaj koji pomaže studentima u lakšem svladavanju gradiva. Kao što ste već upoznati prilikom upisa, na Fakultetu prometnih znanosti više nemamo studentske indekse, nego je zapravo studentska iskaznica je studentska isprava, evo koja izgleda ovako, prije ova lijevo, malo starije izdanje ovo desno, a služi vam zapravo i za registriranje na nastavi. Dakle, kada dođete u ponedjeljak na nastavu, prvo ćete provući svoje iksice, dakle kroz čitač koji se nalazi pored katedre, tamo gdje profesor stoji ili sjedi, i onda nakon toga idete na svoje mjesto koje sami izaberete i na popisu se unesete podatak o sebi, JMBG i koje ste stolicu zauzeli. Evo, to su vaše nekakve prve obaveze kada dođete već u ponedjeljak ili utorak na fakultet. Ostao sam dužan reći šta je ECTS, to je nešto što se niste susretali u srednjoj školi, dakle Europski sustav prikupljanja i prenošenja kredita, odnosno bodova, koji naravno funkcionira ne samo u Europi, nego funkcionira u cijelom svijetu, s tim da jedan ECTS bod iznosi 25 do 30 sati rada studenta. Dakle, to je prema pravilima studiranja. Još možda neke informacije, evo jedan ECTS bod, to je ovako zgodno možda za izvanredne studente, on iznosi 140 kuna u tehničkom području, dakle prema pravilima o financiranju, odnosno odluci Vlade Republike Hrvatske. U godini možete skupiti dakle 60 ECTS bodova, to je minimalni broj. Sve vezano za napredovanje kroz studij imate na našoj mrežnoj stranici pod upisi i upravo pod izbornik napredovanje kroz studij. Treba odmah na početku reći, za upis u višu godinu studija na svim studijskim programima preddiplomskog, naravno i diplomskog studija, student mora položiti minimalno 50 ECTS bodova da bi upisao višu godinu studija. Dakle, računajte se s time. Evo, već sad kad krenu prvi sati i kolokviji, dakle, da vam može ostati 10 ECTS, a inače onda idete u neki sustav parcijalnog upisa, odnosno ponavljanja. Evo, pokušavam selektirati ono što je najvažnije, a to je kod pravila studiranja, dakle student može polagati najviše 4 puta ispit u istoj akademskoj godini, dakle 4 puta možete pristupiti ispitu, a kolokvije nešto što je još dodatno na to. S tim da treba tu naglasiti da, evo, na neki način gubite pravo studiranja na smjeru studija, ako ste iskoristili maksimalni broj izlazaka na ispit, a to vam je ukupno 8 izlazaka koje možete realizirati u 2 godine ili više. Ali nakon 8. izlaska na ispit, koji naravno se bilježi putem informacijskog sustava visokih učilišta, dakle ISVU, bit će o tome riječi kasnije, i od strane drugih današnjih govornika, on vas blokira i ne možete 9. put upisati ispit. S tim da moram naglasiti da je 4. izlazak, dakle koji možete realizirati, je komisijski ispit, dakle ispit pred povjerenstvom, pred tročlanim povjerenstvom, dakle naših nastavnika, i taj ispit pred povjerenstvom započinje zapravo pisanim dijelom, a onda se nastavlja usmenim dijelom pred povjerenstvom. I tako isto kod 8. izlaska koji je zapravo zadnji. Evo još ukratko, predstavit ću Ured za međunarodnu suradnju i mobilnost, nešto što je ovako doista atraktivno, možemo se ponositi s time. I osim toga, evo, ove godine nam dolazi 25 stranih studenata iz Njemačke, Poljske, Italije, Španjolske i tako dalje. I nemojte se iznenaditi ako čujete različite jezike na hodnicima fakulteta i prostorijama. Dakle, to su te kolege koje su došle kod nas na razmjenu. Kao što se i vi možete razmijeniti, evo, svakako bi bilo dobro da iskoristite tu mogućnost, uz napomenu da to ne možete realizirati na prvoj godini studija preddiplomskog, nego tek onda od druge godine, jer sad se morate uputiti zapravo u čari studiranja. Dakle, ovdje imate neke kontakte, naravno da se kvalitetno pripremite zapravo za onda onu sljedeću godinu i da realizirate međunarodnu suradnju, odnosno ostvarite mobilnost. Tu su naše kolege, evo svaki od naših nastavnika i kolega radi na određenoj vrsti programa, tako recimo Erasmus koordinator je naš profesor Darko Babić, ECTS koordinator profesor Kavran, CEPUS koordinator Vlatka Stupalo i tako dalje, ali to sve imate na našim mrežnim stranicama.
Erasmus Plus, vjerojatno ste čuli za taj program, dakle, gdje možete zapravo prema našim sporazumima o suradnji i razmjeni otići u 20-ak različitih visokoobrazovnih ustanova koje imaju, dakle, svoje gradivo prilagođeno, dakle, tehnologiji prometa i transportu. Vidjet ćete kasnije kartu na koje se to države i gradove, odnosno sveučilišta, odnosi. Imate CEPUS koji se zapravo odnosi, koji je program program vezan za srednjoeuropski prostor, dakle, gdje isto možete otići, dakle, ovdje u našoj regiji. Evo, na prezentaciji možete vidjeti gdje mogu otići studenti, naravno i nastavnici, koji se isto tako mogu razmijeniti, dakle, upoznati, steći neka nova iskustva, ali naravno i poznanstva. Tako da imamo jako dobrih tema, odnosno jako dobrih primjera naših studenata i nastavnika koji su se, evo, neki su i otišli van, neki su se vratili, ali zapravo to ih nekako prati i nakon studiranja, to njihovo iskustvo i kontakti. Ured za međunarodnu suradnju vam se nalazi u Vukelićevoj, kod studentske referade lijevo, druga vrata, dakle, možete u bilo kojem trenutku pokucati ili poslati mail i rado će vam kolegice koje tamo rade odgovoriti. Evo, ja bih se za sada tu zaustavio i dao bi riječ našem kolegi Tomislavu Fratroviću, dakle, koji je predsjednik povjerenstva za upravljanje kvalitetom, evo, da vas pozdravi i da vam da zapravo par smjernica. Evo, hvala lijepa, nadam se da se čujemo. Čujemo se, hvala lijepa. Dragi Brucoši, dobrodošli na Fakultet prometnih znanosti. Evo, ovo je bila velika količina podataka koje ste sad dobili, informacija. Nadam se da nam neće biti previše za prvi dan. Naravno, to će sve sjest na svoje mjesto već tijekom prvih tjedana nastave. Ja vjerujem da ste uzbuđeni zbog početka nastave. Moram reći da smo i mi profesori, isto nastavnici, uzbuđeni i u stvari veseli zato što konačno ponovo krećemo u kontaktnu nastavu, dakle, nakon dužeg vremena. To je u stvari normalni oblik izvođenja nastave, ali smo zbog situacije bili primorani raditi u tim nenormalnim uvjetima. Moram isto priznati da smo dosta se dobro prilagodili tom online načinu rada. Neke stvari smo čak odlučili i za ubuduće zadržati što se tiče online nastave, nekih snimki, evo, kolega je spomenuo, znači, od pripremnog predkolegija matematike, snimki, dakle, ako vam ikad zatreba, još uvijek postoji to na Merlinu, možete se slobodno pristupiti. Dakle, kao što sam najavljen, evo, moje ime je Tomislav Fratrović, ja sam nastavnik na fakultetu, profesor matematike, predajem, znači, voditelj sam katedre za primijenjenu matematiku i statistiku i neke od vas ću već vidjeti vjerojatno idući tjedan na nastavi matematike 1. Ujedno sam i predsjednik povjerenstva za upravljanje kvalitetom na fakultetu i upravo se u toj funkciji vama obraćam. U stvari, želim vam pojasniti naše djelovanje. Povjerenstvo za upravljanje kvalitetom se sastoji od članova koji su nastavnici, djelatnici referade, administrativni djelatnici. Naravno, važno članstvo su i predstavnici studenata. Fakultet kao dio europskog prostora visokog obrazovanja i kao što smo sastavnica sveučilišta u Zagrebu, mi se obvezujemo ispunjavati određene propisane norme i smjernice kako bi se osigurala kvaliteta izvođenja nastave i općenito obavljanja naše djelatnosti. Naša djelatnost je naravno visoko obrazovanje i znanost. Postupcima takozvane akreditacije i reakreditacije, to vam se provodi u pravilu svakih 5 godina, fakulteti dobivaju dopusnicu za rad, naravno ako ispunjavaju strogo propisane uvjete. Naše povjerenstvo se prvenstveno brine o otklanjanju eventualnih nesukladnosti i djeluje kao savjetodavno tijelo uprave fakulteta. Ono što ćete vi vjerojatno u našem djelovanju više osjetiti, a to je ovaj djelokrug rada, organiziranje mentorstva kroz studij. Prodekan je to već spomenuo, znači provedba studentske ankete, a dostupni smo i za studentska pitanja. Znači, što se tiče mentorstva kroz studij, evo samo par informacija o tome, dakle, uskoro ćete već tijekom prvog tjedna ili drugog tjedna ove prve godine, bit će vam dodijeljeno, svakoj grupi će biti dodijeljen mentor kroz studij. Ti mentori kroz studij su uglavnom nastavnici koji vam predaju, koji su vam bliski i koji će vam davati na ovoj prvoj godini posebno podršku u smislu vjerojatno administrativnih pitanja. Kasnije, naravno, na višim godinama i ono što se tiče izbora možda smjera, studiranja, i još nekih savjeta što se tiče nastave, dakle, ali ovo za početak, znači ono što vam je prvo što vam je dostupno za pitanja, za savjet, su tu upravo ti mentori kroz studij.
Što se tiče studentske ankete, Sveučilište u Zagrebu ima obavezu organiziranja studentske ankete za procjenu rada nastavnika. Ona se provodi svake 3 godine, u pravilu po principu papirologa, barem je tako do sada bilo. Tu vi imate u stvari priliku ocijeniti nas, nastavnike, kroz pitanja, kroz anketu. Mi kao nastavnici dobivamo povratnu, anonimiziranu povratnu informaciju o tome da li ima prostora za poboljšanje u nekom aspektu našeg djelovanja, našeg rada. Vaše mišljenje je bitno, vaš glas se čuje, tako da evo, tu je prilika gdje možete izraziti svoje mišljenje. Slobodno nam se obratite tijekom studija ako ćete imati pitanja, dakle povjerenstvo za upravljanje kvalitetom, bilo da se radi o našem e-mailu ili kaslićima koji su po fakultetu. Zbog našeg šarolikog članstva možemo reći da pokrivamo u stvari sve aspekte djelovanja fakulteta. To je jedna od naših glavnih prednosti u stvari. Evo, za kraj želim vam čestitati u stvari što ste odabrali Fakultet prometnih znanosti. Iz iskustva, evo, i osobno znam da fakultet puno ulaže u promicanje kvalitete, svoje konstantno poboljšanje. Tu računamo također i na vas kao aktivne sudionike, da svojim i ponašanjem i svojim uspjesima u radu, tijekom studija, promovirate fakultet i budete mu na čast u stvari. Evo, na taj način, dakle, vi ćete u stvari izgraditi svoju karijeru i nadam se da ćete kasnije imati lijep posao nakon što završite fakultet. Hvala vam, sretno i vidimo se idući tjedan već vjerojatno na matematici. Lijepi pozdrav. Mikrofon. Je, evo ga. Odlično, hvala profesoru Fratoroviću. A sad bi molio onda kolegu Peru Škorputa da nam se obrati i da nam kaže nešto o sustavima za e-učenje Merlin i ISVU Studomatu. Izvolite, Pero. Dobro, dobar dan svima. Nadam se da se vidimo. Vidimo se i čujemo. Super. Evo, moje ime je Pero Škorput, ja sam voditelj ureda za nastavu i studente. Budući evo da sam danas ja zadužen za online platforme, želio bih vam na samom početku reći da nas negdje na YouTube-u prati oko 220, 214, ta brojka varira, korisnika, odnosno naših studenata, i na platformi 8x8, ovo je sa koje dijelimo ovaj naš uvodni sat, negdje oko 140, odnosno evo 130, znači u jednom trenutku je bilo 370 spojenih studenata, sad se negdje držimo na brojci oko 350, tako da službeno vas izvještavam da je ovo trenutno u državi najpraćeniji YouTube kanal, odnosno najpraćenija platforma. Dobro, evo, ja ću sada krenuti dalje, s vama ću podijeliti moju kratku prezentaciju. Nadam se da vidite prezentaciju. Moj zadatak je danas predstaviti vam zapravo dva najvažnija sustava koja su vama bitna na početku studija, a to je sustav Merlin, odnosno sustav ISVU Studomat ili informacijski sustav visokog učilišta i njegova izvedenica, znači Studomata, od kojim ću nešto kasnije reći. Sustav Merlin, evo malo da podijelim, znači već ste se imali priliku susresti sa tim sustavom. Vjerujem da ste već svi primili i prve obavijesti putem sustava Merlin. Ukoliko ne primate obavijesti, evo, ja bih vas zamolio da gore negdje na gornjem desnom kliku kliknete na svoje ime i prezime i tamo ažurirate e-mail, da upišete važeći e-mail na koji želite primati obavijesti. Evo, vrlo često primamo od studenata
upite vezano za taj dio da ne primaju obavijesti putem sustava Merlin, tako da molim vas da to provjerite da li je tamo važeća adresa kako biste nas mogli pratiti i u realnom vremenu primati sve naše obavijesti. Inače, sustav Merlin dostupan je svim nastavnicima i studentima za potrebe nastave u virtualnom okruženju, koja se izvodi prema službenom redu predavanja u tekućoj akademskoj godini. Evo, već sada ukoliko otvorite sustav Merlin, dočekat će vas upisani svi vaši e-kolegiji i zapravo nema nikakve barijere da akademska godina može i službeno krenuti. Za sve nejasnoće u sustavu Merlin, ukoliko će ih biti, mi smo vam na raspolaganju, ali tu je i korisnička dokumentacija, odnosno dobro bi bilo da evo na početku akademske godine barem malo zavirite u korisnički priručnik koji je dostupan putem poveznice, znači rad na sustavu Merlin. Također, na svakom e-kolegiju otvorena je virtualna soba za webinare. Ona se nalazi unutar svakog e-kolegija, dostupna vam je sa lijeve strane u izborniku. Ukoliko se nastava zbog epidemioloških uvjeta bude trebala održavati u virtualnom okruženju, vrlo jednostavno, znači možete putem ove platforme pratiti u realnom vremenu naša predavanja koja će se održavati. Ja vjerujem da će ove godine epidemiološki uvjeti se primiriti, tako da neće biti potrebe za online nastavom i da ćemo se vratiti u naše prostorije, u naše predavaonice, tamo gdje nam je i mjesto i gdje je naše prirodno okruženje. Također, evo, za svaki slučaj, tu su i naše pričuvne platforme za online nastavu u slučaju kibernetičkih napada koje smo imali prošle godine preopterećenja sustava. Tu je sustav Microsoft Teams kao naš rezervni sustav. Sustavu pristupate putem korisničkog imena i lozinke koje ste dobili prilikom upisa, odnosno to je ona lozinka vezana za Office 365 koja se nalazi negdje napisana u onim papirima koje ste dobili prilikom upisa. Također, nešto malo kasnije, vjerujem što prije, susrećete se i sa Jitsi platformom. To je platforma inače preko koje naši studenti brane diplomske i završne radove u ovoj pandemiji i koja nam služi, znači kada trebamo kada branite diplomske i završne radove i trebamo na naše platforme spojiti i zainteresiranu javnost, vaše roditelje, prijatelje koji prate vaše obrane diplomskih radova. Također, ja se nadam da će ovo ostati samo pričuvne platforme koje nam više neće trebati, da će se sve nastaviti odvijati unutar okvira i zidova našeg fakulteta i naših predavaonica. Evo, jednom kada savladate sustav Merlin i kada savladate sve nastavne materijale koji se tamo nalaze, na red dolazi ISVU Studomat, odnosno sustav Studomata preko kojeg prijavljujete ispite. Sustavu ISVU kao i sustavu Merlin pristupate pomoću vašeg AAI studentskog identiteta. Ovaj sustav, osim za prijavu ispita, poslužit će vam i za upise viših godina, preglede statusa studenta, reguliranje različitih obveza, izdavanje potvrda i sličnih aktivnosti koje su vezane za studentske službe, referadu i sl. I evo na kraju, što vam reći, naš Ured za nastavu i studente je tu zbog vas, otvoreni smo za sva vaša pitanja, javite nam se ili putem sustava Merlin ili putem e-maila, slobodno nas kontaktirajte,
pitajte, mi smo tu da vam pomognemo, da vam budemo potpora tijekom procesa studiranja i naravno želim vam da ostanete zdravi i neka svi vaši budući testovi budu pozitivni osim onog jednog testa na COVID. Evo, svako vam dobro i prepuštam vas dalje našem prodekanu. Može mikrofon, ne čujemo. Je, hvala, evo ponovit ću, zahvaljujem se još jedanput kolegi Škorputu na njegovom izlaganju i sad nam slijedi onaj studentski dio i to je naša kolegica Lidija Babić, ona je studentica druge godine diplomskog studija ITS logistika prometa, smjer cestovni promet, tako je, i ona je naša dopredsjednica studentskog zbora fakulteta. Pa evo, podijelit ćemo prezentaciju, a kolegica će vam se i onda i obratiti. Pa izvolite kolegice. Pozdrav svim studentima, evo s nekim sam se i upoznala prilikom upisivanja na studije. Ja sam Lidija Babić i kao što je spomenuto, studentica druge godine diplomskog studija cestovnog prometa. Evo što je uopće studentski zbor? Zapravo, prvo da vam objasnim, pričat ću što je studentski zbor i ispričat vam iz nekakvih dva kuta, odnosno kako možete djelovati u studentskom zboru i kako možete studentski zbor, ajmo reći, koristiti, odnosno pitati da vam pomognemo u nekim situacijama. O čem zapravo pričam? Znači, studentski zbor je predstavničko tijelo, ima učlanjeno je 15 studenata, a vodeći su predsjednik, odnosno Marko Bošnjak. I ovdje imate sve naše kontakte, također evo potpredsjednica sam ja, Lidija Babić. Imamo i tajnika, Tin Hagenauer, pravobraniteljica Josipa Runje i Sebastian Hleb. On je predstavnik na sveučilišnom studentskom zboru fakulteta, to je u Zagrebu. Ono što bih vam objasnila, da mi kao studentski zbor djelujemo na način da predstavljamo sve studente na fakultetu, donosimo odluke na našim sjednicama studentskog zbora, odnosno ako studenti imaju nekakva pitanja ili ideje, prijedloge za provođenje nekakvih aktivnosti, možete se nama obratiti i onda to izglasamo pa provedemo ako je pozitivno izglasano. Također, ono što je zanimljivo je da možemo provoditi, to je pisati razne projekte, odnosno dobiti nekakva financiranja, gdje zapravo stječemo sredstva za obavljanje naših nekakvih aktivnosti, djelatnosti na natječajima za sufinanciranje studentskih projekata, za programe koje predlažu studentske organizacije i pojedinci na fakultetu. Također robim i od zaklada, fondova, darovnica i ostalih izvora. Još što je zanimljivo, što provodimo nekakve sportove na fakultetu, a to su veslački klub, imamo i futsal, ali i nekakav online, a to nam je Unisport ZG, odnosno e-sport momčad fakulteta. Također smo na svim tim bili jako, jako dobri, odnosno osvojili smo nekakva prva mjesta i jako smo jaki na tom području, pa nam se slobodno pridružite i doprinesite svojim vještinama, bilo to evo u futsalu ili možda dobro igrate igrice. Ali ako volite vodu ili dobro veslate, evo, imamo i veslački klub koji, napominjem, svi su izuzetno uspješni i cijenjeni. I ono što je zanimljivo, kada ste dio takve skupine, postoje nekakva dodatna druženja, zabavljanja i slično, što je jako poželjno nama studentima. Od još aktivnosti koje provodimo i kojih možete biti dio, su, znači, Prometijada, Kampusijada, vjerujem da ste već čuli za tako nešto. To su, znači, organizacije gdje možemo putovati, odnosno Prometijada, idemo u druge gradove, svi znamo da se tamo zabavlja, druži i također se provode razni sportovi, kao i na Kampusijadi, to se sve obavlja na našem kampusu.
Ono što je ovako nekakve još zanimljive aktivnosti imamo, to je Fakultet prometnih znanosti ima svoju YouTube stranicu, ali mi studenti također doprinosimo svojim, ajmo reći, talentima, odnosno snimamo koje promotivne videe ili nekakve zanimljive dogodovštine koje se provode. A i nešto zbiljnije imamo radionice, naglasila bih Aurdino za tebe. To provodi naš kolega Leo Tišljarić. Također, ako nekog zanima ili je jako dobar u programiranju ili bi htio naučiti programiranje, također imamo istraživačku studentsku istraživačku grupu SIS2. Tu imamo i logo pa evo, od svih tih. I imamo naš web portal Prom, pa ako neko ima talenta ili želi postati malo stručniji u pisanju nekakvih članaka i slično, također nam se možete javiti. Svi ste dobrodošli. Toliko od mene. Ono što ću naglasiti da što god vam je nekakav problem ili imate pitanja ili imate ideja, nama se obratite. Ovdje imamo i društvene mreže, sve su vam tu izložene, već sam vas gnjavila na upisima da nas zapratite kao i fakultet i slobodno zapratite jer su vam uistinu korisne, informativne, pa eto, hvala vam puno na pažnji. Evo, hvala lijepa kolegici Lidiji Babić, a sada onda krećemo dalje, evo ja ću na trenutak zaustaviti samo prezentaciju. Dalje nam po programu slijedi kolegica nastavnica, doktorica znanosti Martina Mavrin Jeličić, a zapravo njezina tema je tjelesna kultura i sportske aktivnosti na fakultetu, da ne bi ispalo da samo učite, dakle i sjedite, nego da zapravo se i rekreirate. Pa evo, izvolite profesorice. Evo na početku pozdrav svima. Od moje strane i od strane moje kolegice Mateje Knezović, koja je ovdje isto s nama, bok Mateja. Ono što ćemo predstaviti kroz sljedećih par minuta je ono što vas očekuje na predmetu tjelesna kultura, koje naravno uključuje i sportske aktivnosti na fakultetu. Možemo reći, kao što je rekao i prodekan za nastavu Ivan, da je to, mogu reći, predmet koji će vas uvesti u malo više aktivnosti od onih što imate u sjedilačkom načinu učenja. Ono što mogu reći, tjelesna kultura će se odvijati u nekoliko modela i vi naravno kao studenti Fakulteta prometne znanosti možete izabrati ono što je za vas najzanimljivije, najfunkcionalnije i ono što vidite da vas najviše privlači. Nastava tjelesne kulture možemo reći da nije klasična nastava, već nastojimo kroz sami taj program nastave vas educirati kako za svakodnevni život, ali tako i za neke vaše sportske ili rekreacijske aktivnosti da bi postali i bolji, i brži, i spretniji. Nastavu ćete moći odraditi tijekom ove akademske godine u sportskoj dvorani Martinovka. To imate čak i u svom rasporedu koji ste dobili i to će biti u terminima ponedjeljkom i srijedom. Sada, s obzirom na trenutačnu situaciju zbog COVID-a, moguće je da ćemo termine ponedjeljkom i srijedom podijeliti na dva dijela. Tako da će svaka grupa biti po 40 minuta, ali to ćemo dogovoriti na našem uvodnom satu već u ponedjeljak kada se vidimo. Isto tako, ukoliko niste od dvorane, možete izabrati drugi model nastave, a to je Sljeme, znači planinarenje, koje se održava subotom s početkom u 9 sati. Također, oni koji su ljubitelji možda hodanja ili bi željeli upoznati nordijsko hodanje, imat će to mogućnost. Međutim, tu moramo samo napomenuti da je broj studenta ograničen s obzirom na opremu koju imamo. Isto tako, uveli smo od ove akademske godine, iako više nije lockdown, online nastavu. Ona će biti prvenstveno za studente koji će završiti u izolaciji ili će možda jednostavno biti u nemogućnosti taj neki termin doći na Sljeme ili u dvoranu, tako da će ona biti uvijek aktivna u slučaju ovih situacija koje sam navela. Isto tako, već 2 godine održavamo i tematske radionice koje su vezane za zdravlje i sport i upravo će se one održavati jedanput po semestru. Znači, jedna radionica će biti u zimskom semestru i jedna radionica će biti u ljetnom semestru. Zbog čega
sve ovi oblici, možemo reći, nastave kako bi zapravo vama pružili najbolju mogućnost da ostanete zdravi i da ostanete aktivni. Ono što je za vas važno je da tijekom jedne akademske godine skupite ukupno 24 boda. Slobodno, Ivane, možeš prebaciti na sljedeći slajd. Hvala. Važno je da skupite 24 boda kako bi zadovoljili uvjete za dobivanje potpisa iz predmeta tjelesne kulture, a znamo da nam potpis iz tjelesne kulture omogućuje upis u sljedeću akademsku godinu. Tako da svaka aktivnost nosi određeni bod, pa recimo nastava u dvorani će vam nositi jedan bod, nordijsko hodanje jedan bod, sljeme dva boda, online nastava jedan bod i tematske radionice četiri boda. Ono što je bitno, tematske radionice možete kombinirati sa ostalim aktivnostima kao i sljeme i online nastavu, međutim nastavu u dvorani i nordijsko hodanje će biti određeno već na početku same nastave. Kao što imamo često pitanje, trebali se prijaviti za određen termin? Da. Kako se možete prijaviti? Svojim dolaskom na prvi sat nastave tjelesne kulture, gdje ćemo zapravo onda napraviti vašu evidenciju. I da li možete tijekom semestra mijenjati termine? Možete. Upravo zbog toga što moramo voditi računa o broju studenata na nastavi i naravno u slučaju da dođe do određene zaraze kako bi znali u kojoj grupi je koliko studenta i koji su to studenti. Isto tako, sva vaša pitanja možete slati na moj mail momavrin@fpz.unizgaz.hr. Također isto možete slati upite i kod moje kolegice Mateje Knezović koja će s vama biti isto na nastavi kao i ja. Kao što je kolegica prije napomenula vezano za sportske aktivnosti, znači na fakultetu već godinama njegujemo upravo taj jedan duh sporta među studentima i ja ću isto ponoviti, postižemo zadnjih 10 godina vrlo lijepe rezultate gdje su studenti i ne samo više na 3. i 4. mjesecima nego zapravo osvajaju i zlato. Ono što se od vas na neki način ne očekuje, nego jednostavno smatramo da je među vama ima i sportaša, da se uključite u sveučilišna natjecanja kako bi branili boje našeg fakulteta i kako bi mi tu ljestvicu sportskih uspjeha još više podigli ukupno sa vama. Isto tako, ono što je bitno, ukoliko ste uključeni u sportska natjecanja, oslobođeni ste nastave tjelesne kulture, a o tome i svim ostalim informacijama molim vas pročitajte na Merlinu. Tamo ćemo stavljati sve važne upute kako za nastavu, tako i za ovaj sportski dio. Ja mislim da sam ja rekla sve i vama želim dobrodošlicu na Fakultet prometnih znanosti i da budete što uspješniji kako u nastavi, tako i u sportskim postignućima. Eto, toliko od mene. Hvala lijepa profesorici Martini Mavrin Jeličić na njenom izlaganju. A sada bi molio voditeljicu Ureda za studente s invaliditetom, gospođu Valentinu Novak-Žižić, ako je ovdje sada sa nama. Dobar dan, ovdje sam, jel se čujemo? Čujemo se. Evo, hvala vam. Ja ću podijeliti prezentaciju, pokušati podijeliti, nadam se da ću uspjeti, pa vas samo molim znak jesam li uspjela. Jeste. I sad još samo preko cijelog ekrana i to je to. Može. Odlično, hvala, izvolite. Evo, super, hvala vama. Pa evo, ja ću vam danas ukratko predstaviti oblike potpore koji su vam dostupni putem našeg sveučilišnog ureda za studente. Samo malo. Sad ne vidim drugi slajd. Evo. Znači, zapravo bi područja djelovanja našeg ureda za studente mogli grubo podijeliti u 4 područja. To su prije svega edukacija koju provodimo, financijska potpora u obliku stipendija, zatim potpora studentima s invaliditetom,
i zaštita zdravlja studenata. Sjedište našeg ureda je u glavnoj zgradi rektorata, znači na Trgu Republike Hrvatske 14. Međutim, kako je evo, ovo jedna od zgrada koja je dosta stradala u potresu, te je u procesu obnove, djelujemo i radimo na više lokacija. Kontakt, podatke i druge informacije možete pronaći na evo, ovoj navedenoj web stranici. Što se tiče edukacije, ovdje ponajviše radi kolega psiholog, samo malo, koji kontinuirano svake godine organizira i provodi interaktivna predavanja i radionice na kojima možete znači, proširiti već postojeća, ali usvojiti i neka nova znanja i kompetencije, a koje vam mogu pomoći ne samo u ovom akademskom, već u osobnom razvoju. Tako se evo ovim predavanjima i radionicama obrađuju različite teme. Neke od tema su prezentacijske vještine, učenje i pamćenje, zatim akademska komunikacija te mnoge druge. Informacije o načinu prijave i terminima tih edukacija možete pronaći isto tako na navedenoj web stranici. Sveučilište u Zagrebu također dodjeljuje stipendije na temelju više kategorija. Dodjeljuju se stipendije za izvrsnost, zatim se dodjeljuju stipendije studentima koji studiraju u STEM području, uspješnim studentima sportašima i studentima slabijeg socioekonomskog statusa. Studenti s invaliditetom pritom mogu ostvariti dodatne bodove. Ono što je važno znati je da postoje različiti izvori stipendiranja studenata. Ovo je jedan od izvora. Ministarstvo znanosti i obrazovanja također dodjeljuje državne stipendije, isto tako na temelju više kategorija. Zatim važno je raspitati se i u svojoj lokalnoj zajednici, te evo, pratiti te informacije i prijaviti se na vrijeme. Ono što je isto važno znati je da se možete prijaviti na više natječaja, međutim, samo možete na kraju primati stipendiju samo iz jednog izvora. Kroz Ured za studente s invaliditetom, u kojem sam evo i osobno zaposlena, pružamo potporu svim studentima koji zbog bolesti, oštećenja ili poremećaja imaju poteškoće u realizaciji akademskih aktivnosti. Ured je namijenjen studentima s oštećenjima vida, sluha i motorike, ali i studentima s kroničnim bolestima, psihičkim bolestima i poremećajima, sa specifičnim teškoćama učenja, kao što su disleksija, disgrafija i ADHD, ali i ostalim zdravstvenim stanjima i teškoćama koje mogu povremeno, privremeno ili trajno utjecati na tijek studiranja. Studenti s invaliditetom mogu u visokom obrazovanju ostvariti brojna prava koja zapravo možemo isto grubo podijeliti u takozvana materijalna i nematerijalna prava. Materijalna prava su evo ovdje navedena, tako se zovu jer zapravo odnose se na određenu financijsku potporu na neki način i isto tako se za ostvarivanje ovih prava traži postojanje određenog postotka invaliditeta ili stupnja oštećenja funkcionalnih sposobnosti. Dokumentacija kojom se dokazuje status osobe s invaliditetom pri ostvarivanju ovih prava propisana je natječajem, pravilnikom ili drugim dokumentom koji regulira to pitanje. Tu je pravo prednosti pri upisu na studij koji su evo možda i neki od vas koristili. Zatim studenti s invaliditetom imaju nešto niži prag ECTS bodova koje trebaju ostvariti da bi evo, imali pravo na punu subvenciju participacije u troškovima studija pri upisu u višu godinu. Dakle, taj prag iznosi 30 ECTS-a za njih, dok za ostale studente iznosi 55 ECTS bodova evo, pri upisu u višu godinu. Zatim studenti s invaliditetom mogu ostvariti pravo na izravan smještaj u studentskom domu, novčanu potporu za podmirenje dijela troškova prijevoza koju dodjeljuje Ministarstvo
Ministarstva znanosti i obrazovanja, te stipendije koje sam evo već spomenula. Ministarstvo znanosti i obrazovanja u okviru svojih natječaja za državne stipendije raspisuje natječaj za posebne skupine studenata, među kojima su i studenti s invaliditetom. Tu su stipendije Sveučilišta u Zagrebu, lokalna zajednica dodjeljuje stipendije, evo primjerice i grad Zagreb raspisuje poseban natječaj za stipendiranje studenata s invaliditetom. Tu su i brojne zaklade i isto tako studenti mogu ostvariti pravo na povećan iznos stipendije u okviru međunarodne razmjene. U našem uredu možete se slobodno informirati o pravima i oblicima potpore, zaista smo vam svakodnevno dostupni. Naš ured je lociran u studentskom naselju Stjepan Radić, čime smo evo još dostupni i pristupačni studentima. Studenti koji imaju takvu potrebu mogu od našeg ureda zatražiti i individualizirano prilagođen pristup na ispitima i nastavi. Oblici prilagodbe ovise naravno o vrsti teškoća, ali i o akademskim standardima, odnosno definiranim ishodima učenja s kojima se ne smiju kompromitirati. Primjeri takvih oblika prilagodbe bili bi produljeno vrijeme za pisanje ispita, usmene umjesto pisanih provjera znanja kad je to moguće, uvećana slova na ispitima, pisanje na računalu i slično. Još jedna važna aktivnost koju provodimo je svakako kolegij vršnjačka potpora studentima s invaliditetom. Ovaj kolegij je sveučilišni, što znači da je dostupan za upis svim studentima koji su upisani na bilo koju sastavnicu sveučilišta. Dakle, dostupan je svima vama. Ono što je potrebno kako bi upisali ovaj kolegij je, ako mogu tako reći, upariti se sa studentom ili studenticom s invaliditetom po mogućnosti koji studira na istoj studijskoj godini, istom studijskom smjeru i pružati, kojim bi pružali vršnjačku potporu. Kolegij inače traje jedan semestar i te nosi 5 ECTS bodova. Svaki semestar može evo netko drugi upisati ovaj kolegij te pružati potporu istom studentu s invaliditetom. Ovu aktivnost bi danas posebno naglasila iz razloga što na prvoj godini, ali i na višim godinama vašeg fakulteta studiraju studenti s invaliditetom kojima je potrebna vršnjačka potpora u akademskom okruženju. Pa vas evo molim da ovim putem da razmislite, te ako je netko od vas zainteresiran za upis ovoga kolegija, slobodno se javi ili prodekanu ili našem uredu, te ćemo ga detaljnije informirati o mogućnostima upisa i sudjelovanja u ovom kolegiju. Isto tako pružamo pomoć u studentskom domu, riječ je o 24-satnoj pomoći studentima s težim oštećenjima motorike u zadovoljavanju svakodnevnih životnih potreba. Posredujemo u ostvarivanju prava na korištenje usluge Z prilagođenog prijevoza, ali i u ostvarivanju drugih prava te rješavanju specifičnih pitanja i teškoća koje se mogu javiti tijekom studija. Tako da evo, naša vrata su otvorena, možete se slobodno javiti. Znači, s pojavom pandemije na sveučilištu je osnovan i Ured za zaštitu zdravlja studenata. Ured ne pruža izravno zdravstvene usluge studentima, no otvoren je za vaša pitanja i podršku vezano uz problema koje se mogu javiti po pitanju i pandemije. Također intenzivno radi na predlaganju mjera i izradi programa zdravstvenih preventivnih aktivnosti, te je otvoren i za sve vaše prijedloge i upite po tom pitanju. Nekoliko savjeta od nas za kraj. Naravno da redovito izvršavate studentske obveze, da pratite informacije na web stranici vašega fakulteta, sveučilišta, Ministarstva znanosti i obrazovanja, posebno pravilnike o studiranju, odluke i druge dokumente koji su vezani uz način studiranja, uz vaša prava, ali i obaveze. Također, da se obratite predmetnim nastavnicima, koordinatoru, voditelju ili prodekanu ako imate kakva pitanja, nejasnoće, dileme i naravno našem uredu radi ostvarivanja prava i korištenja naših usluga.
Hvala vam. Hvala lijepa voditeljici Ureda za studente s invaliditetom na ovim svim korisnim informacijama, gospođi Valentini Novak-Žižić. I sada nam slijedi zadnje predstavljanje, to je predstavljanje organizacije i usluga srca, dakle sveučilišni računski centar, sveučilišta u Zagrebu. I imamo snimku, pa ćemo onda, a imamo i, evo, snimka upravo kreće, pa evo, poslušajte, evo, izvolite. Evo, samo trenutak. Obratit će vam se snimljeno ravnatelj srca, gospodin Marić. Evo, upoznaćete se sa njihovim uslugama. Veliko mi je zadovoljstvo pozdraviti vas u ime sveučilišnog računskog centra srca, ustanove koja već 50 godina djeluje u srcu digitalne transformacije znanosti i visokog obrazovanja u Republici Hrvatskoj. U suradnji s vašim fakultetima već tradicionalno provodimo akciju Srce za brucoše, predstavljajući digitalne usluge srca koje su osmišljene kako bi vam pružile podršku i olakšale proces studiranja, a većina ih je dostupna bez naknade. Prezentacija koja slijedi sada je prva u nizu naših zajedničkih druženja. U svoje osobno ime, u ime svih djelatnika srca, čestitam vam na uspjehu, želim uspješan tijek daljnjeg studiranja i ispunjen studentski život. U nastavku slijedi prikaz usluga srca koje vas prate tijekom studiranja. Upisom na faks dobivate studentsku iskaznicu kojom dokazujete svoj identitet u fizičkom svijetu i elektronički identitet u sustavu AAI EduHR kojim dokazujete svoj identitet u online svijetu. Sadrži korisničku oznaku i lozinku. Omogućava vam pristup više od 900 različitih usluga, među kojima su i neke od usluga u sustavu e-građani i EduRom, te više od 3400 internacionalnih usluga diljem svijeta, putem globalnog sustava za povezivanje Federacije elektroničkih identiteta EduGain. Budući da vam on služi za provjeru identiteta, što se krije iza pojma autentikacija, i provjeru prava pristupa, autorizacija, ne smijete ga davati drugim osobama. Korištenjem elektroničkog identiteta prijavljate se za pristup internetu po EduRom standardu koji omogućuje siguran, besplatan i za krajnjeg korisnika jednostavan pristup internetu na brojnim lokacijama u Hrvatskoj te na više od 32.000 lokacija diljem svijeta. Za korištenje EduRom usluge na svoj uređaj, bilo da se radi o mobitelu, tabletu ili računalu, trebate instalirati EduRom instaler. Jednom kada ga instalirate i prijavite se, vaš će se uređaj automatski spajati na svaku EduRom mrežu, bilo u Hrvatskoj ili inozemstvu, što će vam svakako biti od koristi tijekom putovanja ili boravka u inozemstvu zbog studiranja. Također, vaš elektronički identitet vam omogućava korištenje studomata kako biste prijavili i odjavili ispit, imali uvid u podatke o ispitima, upisali godinu, ispisali potvrdu o upisu te pregledali ostale podatke koji su o vama kao studentu evidentirani u informacijskom sustavu visokih učilišta. Zahvaljujući statusu studenta, imate mogućnost pohađanja tečajeva iz područja informacijskih i komunikacijskih tehnologija uz vodstvo predavača po najpovoljnijim uvjetima te besplatno pohađanje jednodnevnih radionica. A studentima i svim drugim zainteresiranim osobama na raspolaganju su i besplatni online tečajevi namijenjeni samostalnom učenju. Ovom prilikom želimo istaknuti akciju 50 tečajeva za studente za 50 godina srca, u okviru koje studentima omogućavamo besplatno pohađanje tečajeva za koje se inače plaća naknada. Tečajevi u okviru akcije uključuju teme iz područja web tehnologija, programiranja, uporabe grafičkih alata te statističke analize podataka. Posjetite naše stranice www.srce.hr/edu i potražite najnovije informacije o obrazovnim aktivnostima srca. Online nastava danas je sastavni dio obrazovnog procesa svakog studenta. Srce je osiguralo sustav za e-učenje Merlin na kojem možete pratiti predavanja, polagati ispite, predavati zadaće, kao i preuzimati obrazovne sadržaje. Uz to, putem sustava za webinare srca možete pratiti online predavanja, dok u sustavu e-portfolio možete kreirati svoj dinamički životopis te upisivati svoja postignuća, ideje i aktivnosti tijekom obrazovanja. Mobilna aplikacija Merlin Mobile
omogućava vam primanje poruka i pregledavanje kolegija gdje god se nalazili. Tijekom studiranja pisat ćete brojne radove u čemu vam usluge srca mogu pomoći. U pretraživanju literature svakako će vam od velike pomoći biti Hrčak, središnji portal koji na jednom mjestu okuplja hrvatske znanstvene i stručne časopise u otvorenom pristupu. Hrvatski jezični portal koji smo razvili u suradnji s Nakladničkom kućom Znanje, koji je prva i za sad jedina internetom distribuirana rječnička baza hrvatskog jezika, pomoći će vam u provjeri izraza koje koristite u svojim tekstovima. Jeste li dobro citirali i referencirali prilikom pisanja rada, možete provjeriti korištenjem softvera za provjeru autentičnosti radova koji su dostupni preko srca. Nakon što napišete i predate svoje završne radove, kada za to dođe vrijeme, oni će se pospremiti u Dabar, sustav digitalnih repozitorija i arhiva u kojem ustanova na kojoj studirate čuva svoju digitalnu imovinu. Tako se u Dabru uz završne radove studenata mogu pronaći i preprint radovi, recenzirani članci, radovi s konferencija, podaci istraživanja, disertacije, knjige, nastavni materijali, slike, video i audio zapisi, prezentacije i ostala digitalizirana građa. Ovime završavamo kratki pregled dijela naših usluga za koje smo procijenili da će vam biti najkorisnije tijekom vašeg studija. Studiranje je zahtjevno, ali i jedno od najljepših razdoblja u životu. Želimo vam puno uspjeha i pozivamo vas da nam se obratite ako budete imali bilo kakva pitanja na koje vam srce može odgovoriti. Tu smo za vas svaki radni dan od 8 do 16 sati na mail adresi helpdesk@srce.hr ili telefonu 01-616-5165. Pratite i naše službene profile na društvenim mrežama Facebook, LinkedIn i Twitter na kojima redovito objavljujemo najnovije informacije. Redovito posjećujte i našu web stranicu namijenjenu studentima www.srce.unizg.hr/studenti. Hvala vam na pažnji. Evo, hvala lijepa Srcu na lijepoj prezentaciji, odnosno videu, gdje ste doista mogli čuti evo sve njihove usluge koje nude, naravno za vas. Iskoristite tu priliku, upišite se na njihove tečajeve, naravno ako imate koje kakvih problema oko Merlina, oko ISU-a, da pače, evo, kontaktirajte ih i sigurno ćete dobiti kvalitetan odgovor. Evo, mi smo doista iscrpili naš program. Evo, svi naši današnji izlagači, ja im se još jedanput zahvaljujem. Evo, točno smo, kako bi mi rekli, po voznom redu, jer je evo 11:20 na satu. I sad je konačno vrijeme da možete nam postaviti pitanja. Dakle, ako je možda nešto bilo nejasno, ako nešto treba dopuniti i tako dalje. Mi pratimo naravno i pitanja koja dobivamo u porukator i naravno ja ću ih pročitati i onda ćemo ponuditi vam i odgovor. Pa prvo pitanje zapravo koje sam zamijetio je bilo vezano za iksice, dakle studentske iksice možete preuzeti u studentskoj referadi na adresi Vukelićeva 4, tamo potpišete da ste preuzeli studentsku iksicu i slobodno je možete dalje koristiti. Sljedeće pitanje koje je došlo, to je kolegica Premec koja pita kako si možemo aktivirati službene mailove, dakle jumbag@fpz.hr, dakle to vam je putem mail adrese centar@fpz.unizg.hr, di su kolege iz naše informatičke službe i oni će vam pomoći oko toga. Jedino evo možda kolega Pero, ako nešto želi u ovom dijelu dopuniti, to je i bilo negdje na jednom od slajdova, ali u svakom slučaju, dakle, centar ISET i oni će vam pomoći oko otvaranja. Tako, evo kolege su već dobile Office 365 pristup, ako nije tako javiti se našoj informatičkoj službi i sa onom šifrom za Office 365 pristupate vašem mailboxu i koristite službenu adresu Fakulteta prometnih znanosti, odnosno vašu studentsku email adresu. Da, evo dok kolege smišljaju pitanja, ja bih samo se malo osvrnuo na popis po nastavnim grupama, popis studenata. Kao što ste vidjeli, dakle, za prvu godinu je objavljen bio u srijedu, kako smo bili najavili do 4 sata. Ako postoji neka iznimka da doista neko ne može biti u određenoj grupi, evo neka mi se slobodno javi, ja ću staviti svoju mail adresu ovdje u naš chat.
ali poanta je u tome da onda mijenjate s nekim iz te grupe u koju želite doći. Dakle, mijenjamo studenta za studenta iz grupe u grupu, jer inače bi poremetili broj studenata po grupama, što onda utječe na izvedbu nastave, odnosno komplicira našim nastavnicima. Evo, na tragu toga i pitanje, kolega Vrkić postavlja pitanje kako vidjeti koja smo grupa. Dakle, imate na web stranici, odnosno mrežnoj stranici fakulteta, imate postavljene tablice, dakle Excel, i vidite dole, dakle na onim prozorima ili ti šitovima, vidite u koje ste grupi. S obzirom na GDPR, dakle samo prema svojem JMBG-u možete se pronaći. Dobili ste JMBG kod upisa na fakultet i po zapravo JMBG-u se tražite u kojoj ste grupi. U pravilu grupe su formirane po abecedi, uz eventualno koju iznimku koju smo morali napraviti. Evo, izvolite, slobodno pitanja postavljajte, a ja ću, evo, dok vas čekam, pogledati da li možda nešto na YouTube-u ima od pitanja. U kojem vremenu možemo podići naše iksice, pita kolega Branimir Horvat. Dakle, studentska referada radi svaki dan za studente, odnosno za stranke, od 9 do 13 sati. Znači, od 9 do 13 svaki dan možete doći i preuzeti svoju iksicu. Sljedeće pitanje koje je došlo preko YouTube-a je kada počinje nastava za izvanredne studente, pita kolega Bruno Ikanović. Znači, nastava za izvanredne studente počinje u četvrtak, 7.10. I ona će normalno se odvijati, dakle, i 7. i 8. i 9. Jer samo redoviti studenti nemaju zbog obilježavanja dana fakulteta nemaju nastavu, dok se to ne odnosi na izvanredne studente. Tako da, evo, započinje vam sada zapravo ovaj četvrtak, 7.10. u 17 sati, s tim da vam četvrtkom nastava za izvanredne studente ide online, dakle na daljinu. Dobit ćete, dakle, poveznice na virtualnu sobu od strane nastavnika putem Merlina iz određenog predmeta, a onda petak i subota nastava je kontaktna. Evo, nadam se da sam odgovorio kolegi Ikanoviću. I sada sljedeće pitanje. Evo, kolega Marko Kraljević pita koliki postotak nazočnosti na predavanju moraju imati izvanredni studenti i mogu li izvanredni studenti polagati kolegije putem kolokvija. Pa evo, odgovor na ovo prvo pitanje. Dakle, ono kako smo mi formirali postotak dolaska na nastavu, dakle, i za redovite, za izvanredne studente je, dakle, minimalno 30% dolazaka na nastavu. Što se tiče polaganja putem kolokvija, dakle, to se morate obratiti predmetnim nastavnicima i oni će vas uputiti u kolokvije. Zašto to kažem? Zato što neki predmeti, kako se nastava organizira po tjednima, mi to zovemo vikendi, jel da, mada se odnosi na četvrtak, petak i subotu, znači neki predmeti imaju nastavu u siječnju, pa onda oni doista ne mogu napraviti kolokvije. Međutim, imate predmete koji se izvode, dakle, već turnosno, jel, u, evo, sada u listopadu, u studenom, i iz tih predmeta obično budu kolokviji. Dakle, evo, morate se obratiti onda predmetnim nastavnicima po pitanju realizacije kolokvija kada ste izvanredni student. Sljedeće pitanje, kolega Lovro Ostroški pita koja dokumentacija je potrebna za podizanje iksice. Dakle, morate imati osobnu iskaznicu i s njom podignete studentsku iksicu. Sljedeće pitanje, kolega Filip Videk, koji pita nastava tjelesne kulture za izvanredne studente se odvija isto kao i za redovne studente u tim terminima. Na rasporedu izvanrednih studenata na popisu nema tjelesnog. Dakle, za izvanredne studente, dakle, izvanredni studenti nemaju taj dio obveze, odnosno oni obavljaju tjelesni putem odlaska, dakle, na Sljeme. Naravno, mogu se priključiti različitim grupama koje je govorila naša profesorica Martina Mavrin-Jeličić, dakle, i rekreativnim, i, dakle, i hodanjima, i sve ono što iz tjelesnog je moguće. Dakle, u rasporedu nemate tjelesni, zato što obično izvanredni studenti ili rade, ili imaju neke druge angažmane, i onda to ne bi mogli izvesti dvoranski, da bude nastava tjelesne kulture u dvorani u tjednu. Sljedeće pitanje, kolega Mate Zaborac. Kaže, kolega mi je postavio pitanje u kojemu nije jasno kako ITS i logistika
i promet studenti mogu biti u istoj grupi? Pa odgovor je zapravo jednostavan, zato što prva i druga godina je za navedene studijske programe jednaka, odnosno slušaju se isti predmeti. Tako da je moguće da ste upravo dodijeljeni u grupu gdje su i studenti ITS-a, odnosno studenti logistike i prometa. Sljedeće pitanje je kolega Vrkić, koji pita: mogu li izvanredni studenti doći na predavanja sa redovnima odmah u ponedjeljak? Dakle, odgovor je da se prvo morate javiti predmetnim nastavnicima i oni će vam onda odgovoriti, dakle, da li može ili ne može, ali u pravilu je odgovor da možete. Inače, sva predavanja su naravno javna, tako da tu ne bi trebalo biti problema, ali je pristojno zapravo se najaviti. I da ćete onda naravno dolaziti cijeli semestar ako vam je to namjera. Ako tako i dođete, onda i ostvarujete pravo na kolokvije, ali opet evo sa predmetnim nastavnicima to iskomunicirajte za početak putem maila. Sljedeće pitanje, kolega Mihael Bulat pita doista zanimljivo pitanje, a to je: treba li nam iksica za prvi dan predavanja? U pravilu da, ali smo svjesni da vjerojatno niste stigli preuzeti prethodno studentske iksice, tako da ćemo biti prvih tjedan dana, a vjerojatno i dva, dosta fleksibilni kod popisivanja studenata. Tako da, evo, odgovor je da probajte što prije preuzeti studentsku iksicu, ona vam doista i treba, već od ponedjeljka, ali naravno kod popisivanja ćemo biti fleksibilni i naravno gleda se minimalno 30% dolazaka. Što znači da će se provlačiti iksice, ali imat ćete dovoljno vremena zapravo da nadoknadite to što niste ovo, ali opet imamo i popis na kojem vas bilježimo da ste bili na tom predavanju, dakle u onom papirnatom obliku zbog epidemioloških razloga. Kolegica Sara Damjanović pita: koju to izjavu trebamo popuniti prije nastave? Dakle, evo, upravo kad završi ovaj naš uvodni dvosat, da tako kažem, će biti otvoreno na sustavu Merlin ta jedna anketa koju zapravo popunjavate, a to su zapravo dvije izjave, odnosno dva upita u jednoj izjavi. Sad pitamo pitanja. Koju onda stisnete, odnosno obilježite. Mislim, ja i to nama dođe pitanje, i onda točno imamo pregled situacije vezano za izjavu. Da, imamo tu chat. Uvjetima. Evo, molim samo kolegu Pabla Strmečkog, mikrofon mu je ostao upaljen, pa da to regulira. Nadam se da sam odgovorio kolegici Sari. I sad imamo dalje kolega Pablo Strmečki. Kaže sljedeće: po rasporedu grupe C ne možemo na tjelesni, kako bi to trebali? Je, u pravu ste. Dakle, jedina grupa koja ne može obaviti tjelesni u dvorani, to je grupa C, dakle, prvoj godini, i njih ćemo zamoliti, dakle, da koriste druge opcije. Evo, kolegica nastavnica iz tjelesne kulture je napomenula koje su to mogućnosti i neće biti nikakvih problema. Dakle, imate i pješačke ture na Medvednicu, odnosno Sljeme, nordijsko hodanje i tako dalje, tako da evo, probajte na taj način regulirati svoje obveze tjelesne kulture. Evo, isto pitanje postavlja i kolega Matej Strbad. Sljedeće pitanje kolega Mario postavlja: nastavno na pitanje za početak nastave za izvanredne studente, u rasporedu koji smo dobili nastava počinje 14.10.2021. kolegije Matematika 1, dok ste vi naveli da nastava počinje sljedeći tjedan 7.10.2021. Znači, nastava nam za izvanredne počinje 7.10., ali to je generalno za sve, dakle, naše studijske godine. U vašem konkretnom slučaju, dakle, počinje 14.10. Dakle, pratite raspored, jel? Ali, recimo, na nekim drugim godinama, nekim drugim smjerovima, počinje 7. Službeni početak nam je 7.10., a evo, za prvu godinu je, dakle, kako piše u rasporedu. Nadam se da sam pomogao kolegi Mariju. Imamo opet pitanje kolegice Sare Damjanović, kaže: kako da pronađemo raspored? Pa zapravo odete, dakle, na stranicu od fakulteta, imate izbornik studenti i onda imate prvi podizbornik raspored predavanja. I kad uđete, onda možete točno naći koji je vaš studij. Mislim da će vam odmah otvoriti preddiplomski studij i prvu godinu i tu ćete bez problema naći svoju grupu. Ali imate i na naslovnici direktni link, tako da možete i to pokušati na taj način.
Evo, ja ću paralelno samo pogledati da li je možda stiglo još neko pitanje preko YouTube kanala. Evo, što se tiče YouTube kanala, studenti su vrlo ažurni i kolege koji su malo više upućene pomažu drugim kolegama i šalju im zbilja točne obavijesti. Evo, hvala lijepo svim studentima koji su se informirali i sada pomažu drugima. Je, hvala vam. Evo pitanje kolege Marina, na koji način pribavljamo potrebnu literaturu za studij? Dakle, vi ćete putem sustava Merlin od predmetnih nastavnika dobiti sve potrebne materijale, dakle, to su ili snimke ili popis knjiga, dakle, obvezne i dodatne literature i oni će vas već na svojim uvodnim satovima upoznati zapravo s potrebnom literaturom kako bi mogli kontinuirano pripremati gradivo iz određenog predmeta. Dakle, imat ćete, sve ćete dobiti na prvim satovima. Također bi vas htio uputiti da na sustavu Merlin pod određenim predmetom ćete vidjeti izvedbene planove predmeta koje nastavnici imaju obavezu staviti u prva dva tjedna nastave, dakle ne moraju već danas ili u ponedjeljak, ali kroz prvih dva tjedna, zato što se nešto naravno može izvedbeno i mijenjati, će postaviti, vi ćete točno znati koje su vaše obveze iz pojedinog predmeta. Pitanje za studij aeronautike, modul civilni pilot. Gdje možemo dobiti sve informacije o plaćanju, pita kolega Lukša Vugec. Evo, ja ću vas odmah usmjeriti, dakle, na naš Zavod za aeronautiku i poslaću vam odmah mail u chat, tako da se možete javiti predstojnici zavoda koja zapravo i očekuje ova pitanja. Evo, kolega Vugec šalje vam mail gdje možete uputiti sva pitanja vezana za plaćanje, dakle za nalete, sve ono vezano za letenje na našem aerodromu Lučko. Sljedeće pitanje je kolega Patrik Jaković koji pita hoće li kolokvi ispiti biti u terminima u kojima su i predavanja, četvrtak, petak i subota, ili je moguće da budu i drugim danima u različitim terminima. Tu pretpostavljam da se radi o izvanrednom studentu, i zapravo je odgovor opet na predmetnim nastavnicima. Dakle, neki naprave kolokvij samostalno za izvanredne studente, a neki zapravo povežu sa redovitim studentima. Ali o tom ćete isto biti informirani i u principu u tom dokumentu koji glasi izvedbeni plan predmeta pojedinog točno piše kad je kolokvij, kad se očekuje kolokvij. Tako da ćete znati da li je to 7. tjedan nastave ili 8. tjedan nastave, to vam je negdje tamo oko 15.11. otprilike, jel? Su već prvi kolokvi. Da, evo vidim, pitanje se odnosi na izvanredne studente. Jel? Hvala lijepa. Evo sada još vidimo na YouTube-u. Naravno, možete se i glasovno javiti. Dakle, ako neko hoće postaviti pitanje ovako direktno, dapače. Ne mora biti samo pisana komunikacija. Evo sad malo pitanja sa YouTube-a. Evo jedno zanimljivo pitanje. Kolega Marko Barišić pita kad će biti Brucoš Jada. E sad to bi trebao pitati kolegicu ako ima odgovor na to pitanje. Ali evo, za sad nema. Za sad evo, nemamo takav podatak. Znamo da neki fakulteti su već objavili, kao recimo Fakultet elektrotehnike i računarstva, svoju Brucoš Jadu, ali evo, mislim da su jedini zapravo na Zagrebačkom sveučilištu, tako da ćemo malo pričekati još s takvom odlukom, a s obzirom na ove sve epidemiološke uvjete koje imamo. Sljedeće pitanje je kolege Janka Letića, koji pita moramo li doći s opremom prvi sat tjelesnog, jer je rečeno da je uvodno organizacijski sat. Evo, ja bih molio profesoricu Martinu Mavrin Jeličić, ako je tu, da ona još
Jesam. Znači, pitanje je da li trebaju donijeti opremu na prvi sat. Ne trebate, jer uvijek nam je u prvome tjednu imamo uvodni sat za vas, gdje vas zapravo još na neki način više informiramo o samoj nastavi, vašim obavezama, mogućnostima, oslobođenju i tome slično. Vi to znači da dođete, ali ne trebate nositi opremu. Hvala lijepa na odgovoru. Evo, vraćamo se na ono pitanje o izvanrednim studentima i tjelesnoj kulturi. Možda doista nisam bio jasan u tom odgovoru. Dakle, izvanredni studenti, dakle, u pravilu, odnosno nemaju obvezu odlaska na tjelesni, ali naravno da se mogu rekreirati, mogu se priključiti grupama kada im to vrijeme dozvoljava. Jel? Kad imaju nastavu subotom, onda naravno neće ići na tjelesni, nek će ići na zapravo na svoju nastavu koju imaju subotom, odnosno odgovore nemaju obvezu, dakle, za dobivanje potpisa u tom smislu iz tjelesne kulture. Ali imamo praksu da su znali se priključiti određenim grupama koje imamo. Nadam se da sam odgovorio kolegi Filipu Videku, odnosno da je zadovoljan odgovorom. Sljedeće pitanje je kolege Roberta Mikana, gdje mogu vidjeti svoj jembag? Pa jembag možete vidjeti, prvo dobili ste ga zapravo kada ste se upisali, i vjerojatno su vam kolegice negdje ili u mailu stavile taj podatak. Dakle, na upisnim papirima bi svakako trebali imati svoj jembag. Koji kreće sa 0.5 i to je naš identifikator fakultetski. Može pravo da mi ne rabi, ne može zapriti. Može, hvala. Dobro, evo idemo onda dalje. Kolega Mate Strbat pita koliko često se ide na Sljeme. Da li se umjesto odlaska na Sljeme može trenirati neki sport? Kolega nije taj dio razumio. Pa evo, opet bih molio profesoricu da odgovori. Evo, znači, kolega Mate, znači, u semestru imate minimalno 6 tura na Sljeme, jel to onda zadovoljava potrebnih bodova za potpis iz tog semestra? E sada, ako vi privatno ste uključeni u neki sport, ali niste kategoriziran sportaš, onda nažalost vam se to ne prizna i morate dolaziti na nastavu tjelesne kulture, ali ukoliko se uključite u sveučilišni sport i ostvarite određene rezultate, onda ne trebate dolaziti na nastavu u tom semestru. Pa ako imate još koje pitanje, tu sam. Hvala. Odlično, hvala lijepa na odgovoru. Imamo još jedno pitanje preko YouTube kanala. Kolega Mio Grgić pita koji je postupak za izdavanje studentskog ugovora. Dakle, postupak je da se javite u studentsku službu i zapravo oni vam izdaju onu potvrdu da možete raditi preko student servisa i kasnije onda idete u studentski centar u Savskoj cesti i tamo regulirate svoj studentski ugovor. Kolegica Ana Jelavić pita, ja se sa svojim jembagom ne mogu pronaći ni u jednoj grupi, kome da se obratim? Evo, možete se javiti meni na mail, ja ću tu i staviti svoj mail, pa ćemo to onda dalje diseminirati svima kojima treba. S tim da ako ste prvi put upisali studij, dakle niste ponavljač, trebali bi biti na popisu. Evo, za sada u chatu nema pitanja, mi smo tu odgovorili sve. Sljedeće pitanje isto preko YouTube-a. Kako da znamo koji je naš raspored? Dakle, pa upravo po grupi. Na popisu studenata, po grupama, grupa A, B, C, D, E i onda nađete zapravo na našoj mrežnoj stranici koja ste grupa. Vidim da imate dosta pitanja oko rasporeda. Evo, ja ću podijeliti s vama ekran pa da vidite kako ćete to pronaći. Evo, nadam se da vidite sada naš web. Dakle, imate ovdje raspored nastave u zimskom semestru, dakle prva obavijest gore. I imate ovdje poveznicu na raspored. I onda imate po grupama. Prva A grupa, prva B, C, D, E i još aeronautika koja je isto posebna grupa. I sad recimo ako ste C grupa, evo to je to. Dobro, evo mislim da možemo
nadalje ako još ima koje pitanje. Izgleda da nema. Će se neko možda javiti glasovno? Ako nema, evo svima skupa se lijepo zahvaljujem na, evo, na vremenu, pogotovo prezenterima, onda i vama. Evo i na svim postavljenim pitanjima, ali evo stiže još jedno pitanje kolege Lovre. Pitanje je vezano za kategorizaciju sportaša. Ako, na primjer, student ima kategorizaciju za sportaša, kakve dužnosti ima isti za tjelesnu kulturu? Dakle, što se tiče kategoriziranih sportaša, postoji posebni podizbornik na stranicama fakulteta. Pa evo, ja ću odmah to i podijeliti s vama, a dok tražim ću vam reći. Dakle, ako se radi o redovitom studentu, on kao kategorizirani sportaš, bez obzira na kategoriju koju ima, dakle od prve do pete kategorije, dakle od vrhunskog do vrsnog sportaša, ostvaruje određena prava i može zapravo studirati u statusu izvanrednog studenta, dakle imati status izvanrednog studenta, a zapravo završiti kao redoviti. Potpisuje se posebni ugovor, evo sad dijelim s vama, dakle izbornik studenti, kategorizirani sportaši, vidite ovdje, pod izbornik, i tu vam je jasno specificirano. Morate nam se javiti, morate se javiti referadi, odnosno studentskoj službi, i prema članku 80 statuta, evo, ostvarujete zapravo, kao što je ovdje napisano u stavki, u članku 1, dakle redovitim studentima koji imaju status kategoriziranog sportaša, odobrava se savladavanje upisanog studija po planu i pod uvjetima predviđenim za izvanredne studente. I odluku donosi dekan. Ali morate nam se javiti preko referade i vidite, i onda ćete se naći na ovom spisku naših vrhunskih, vrsnih ili darovitih sportaša, kao što je ovdje navedeno. Dakle, ažurirat ćemo sada kad dobimo sve informacije i obavijesti o kategoriziranim sportašima, bit će i na webu to izmijenjeno. Evo, vraćamo se dalje na pitanja. Sljedeće pitanje, kolega Mate Strbad, može li se danas ići po X-icu? Odgovor je da može, dakle do 1 sat, ali evo, možete do 1 sat. Sljedeći je kolega Luka Peles, koji pita kada se mogu saznati rezultati komisije za priznavanje položenih ispita i kolegija. Evo, ja ću vam reći da smo mi proveli kompletno priznavanje za sve kolege koje su predale dokumentaciju. Radi se o studentima koji su došli sa, dakle, drugih visokih učilišta. Dakle, proveli smo kompletno, je sad samo je u pitanju, dakle, slanje tog rješenja od povjerenstva. Tako da, evo, pričekajte, možda u ponedjeljak ćete vjerojatno dobiti odgovor. Ali svi sastanci su povjerenstva završeni. E sad, tu se neka pitanja ponavljaju. Evo, kolegica Sara Damjanović, kako znati u kojoj smo grupi? Evo, mislim da to ne bi trebao biti problem. I to smo već na neki način i prošli. Sljedeće pitanje, Marko Pranjić. Evo, to je pitanje za kolegu Peru Škorputa. A ono je, zašto na Merlinu nije moja slika? Je, evo, ja sam već spreman, kolega, ali očito ima vrlo često ime, tako da neko od naših studenata se prije imao isti AAI, odnosno ovu AAI oznaku koja je disablana i sustav to vuče iz povijesnih podataka. Tako da, kolega, kada odete na Merlin sustav, u gornjem kutu kliknite na svoje ime i uredite profil i zamijenite svoju fotografiju, zamijenite zapravo onu staru fotografiju svojom i prekontrolirajte email koji je gore. Evo, to je jedan bug u sustavu koji smo primijetili, da sustav Merlin vuče te podatke iz povijesnih podataka, tako da slobodno imate ovlasti, znači ažurirajte svoju fotografiju. Također, evo, zamolio bi studenta da to ne zloupotrebljavaju, da ne mijenjaju svoje fotografije koje su gore, osim ako nisu, jeli, njihove, tako da nemojte stavljati fotografije
fotografije kućnih ljubimaca i ostalo. Ta fotografija služi prvenstveno za identifikaciju vas, kako bi vas nastavno osoblje moglo identificirati lakše u virtualnom okruženju. Evo, hvala vam lijepa. Znači, kliknete na ime i uredite profil i tamo možete mijenjati email adresu i fotografiju. Hvala lijepa. Evo još dva pitanja koja su stigla. Kolega Antonio Mandić pita hoće li se XS dobiti odmah ili ima neki vremenski rok dok se dobije. Znači dođete u studentsku referadu i kolegice vam izdaju XS. I sljedeće pitanje, gdje možemo naći izjavu? Evo, to je ono što smo na početku rekli. Upravo nakon ovog sastanka, a to bi zamolio i kolegu Škorputa, da učinimo vidljivim zapravo te izjave, ali možete naći dakle, na sustavu Merlin pod, mi smo to nazvali, pod predmet studentska referada. Evo, izjava je već spremna, od ovog trenutka možete kliknuti, znači spojite se na sustav Merlin, kliknete na studentsku referadu i na prvom izborniku već vidite, znači na početnoj stranici vidite vašu izjavu i kliknete na obje opcije i time ste dali suglasnost i izjavu da ćete poštivati propisane epidemiološke mjere i hvala vam na tome. I još jedanput apeliram, učinimo zbilja sve kako bismo zaštitili zdravlje prvenstveno vaših kolega, studenata, nas nastavnog osoblja i zadržali se u našim dvoranama i predavaonicama što duže bez izolacije. Evo, mislim da je kolega Pero poentirao sada. Da, evo, želimo vam da vam bude ugodno na fakultetu, da se naravno dobro osjećate, da nas pitate sve ono što vas muči, da vam pomognemo, mi smo zato tu. I evo, čuvajte jedni druge, pazite na razmak, nosite svakako maske u prostorijama fakulteta i mislimo da će biti sve u redu. Koliko vidim, nema novih pitanja, a mi isto moramo pomalo završavati, s obzirom da je evo, planirano nekako bilo do 12 sati. Evo, da li možda još netko se želi obratiti ili možda postaviti neko pitanje? Ako ne, evo, sve vas lijepo pozdravljamo. Dekane, sve vas lijepo, nas je više tu. Da, nas troje koji smo ovdje u ovoj prostoriji. I evo, vidimo se na fakultetu. Sretno sa studiranjem. Lijepi pozdrav svima. Hvala. Doviđenja. Doviđenja. Pozdrav. Doviđenja. Doviđenja.